179 kandidata prijavilo se za radno mjesto pomoćnika u nastavi. Nakon prve selekcije otpalo je njih 59, a nakon razgovora s kandidatima koji su se održali prije 15 dana, izabrano je njih 25. Kriteriji izbora bili su poprilično jednostavni. Prednost su imali oni koji već imaju iskustva u radu s djecom s teškoćama. U osnovnoj školi Meterize imamo 4 kandidata, u osnovnoj školi Tinujević imamo 4 kandidata, u osnovnoj školi Brodarica 3, Jurija Šišgorića 2, osnovna škola Vidici 2 i osnovna škola Fausta Vrančića 1 kandidat. Neću sada imenovati, ako nekog interesira, kasnije mogu. Pomoćnik u nastavi djetetu treba pružiti pomoć u onoj mjeri u kojoj je to djetetu potrebno. Isto tako treba poticati samostalnost djeteta, ističe voditelj Kursan. Posredstvom Europskog socijalnog fonda sredstva za 8 asistenata u nastavi osigurala je i udruga Kamenčići. Ove godine, znači, izašao je javni natječaj Ministarstva znanosti na koji su se udruga prijavila. Sami znate, praćenje po medijima da smo od 9 djece uspjeli zapravo 8 djece dobiti još plus svih ovih asistenata koji su i danas prisutni tu. Cilj je zapravo bio da udruga svu onu djecu koju ovaj projekt preko grada, koji nisu uspjeli zapravo pokriti, da i ta djeca zapravo imaju priliku da imaju asistenciju, jer je zbilja velika potreba. I Josipa i Loredana dobile su posao asistenta, sa djecom su se već upoznale i sa poslom su jako zadovoljne. Radim kao pomoćnik u nastavi s učenikom koji se zove Niko Džipalo Ban. Učenik ima Downov sindrom i drago mi je da su me zvali da ovo radim, jer me taj rad sa djecom ispunjava. U biti radila sam već, volontirala u Zadru, u druzi Down, tako da sam bila već u tom poslu. Bila sam s njima prošli tjedan, upoznavanje to sve i sad je krenulo kako treba od 3.11. Grad Šibenik osigurao je i sredstva za još 4 učenika za koje u trenutku raspisivanja natječaja nije bila kompletirana dokumentacija. Svim odabranim pomoćnicima u nastavi danas su uručeni ugovori o radu koji vrijede do lipnja sljedeće godine. Za kraj spomenimo da plaća jednog pomoćnika ovisi o broju odrađenih sati, tako da one variraju od 2 do 3 tisuće kuna plus putni troškovi.